Izjava. Dakle, HSLS kao liberalna stranka najoštrije osuđuje balvan revoluciju na Mostov način koju svjedočimo ovih zadnjih nekoliko dana. HSLS najoštrije osuđuje izjave saborskog zastupnika gradonačelnika Mire Bulja, koji prijeti da će organizirati narodne seoske straže u obrani od najezde migranata koja se još uvijek nije niti dogodila. Iznenađuje me to da Miro Bulj kao hrvatski branitelj zagovara metode protiv kojih se borio prije 30 godina. Ovim suludim populističkim izjava ruše se svi osnovni postulati moderne države, vladavine prava, te se poziva na nasilje, a ne libi se izveckanje oružjem. Isto tako, skandalozna je izjava i od kolege saborskog zastupnika Nine Raspudića, koji je kao gost u emisiji Nedjeljom u 2 praktički izrekao da bi Most problem migracija rješavao žicom i oružjem, a u saborskoj raspravi smo u petak čuli čak i da saborski zastupnik Miro Bulj većinu migranata smatra teroristima. Takve izjave vraćaju nas, dakle izjave od Mire Bulja, vraćaju nas u krvave godine prošlog stoljeća kad su lokalni šerifi sličnim metodama organizirali tadašnje seoske straže sa kalašnjikovima i balvan metodama. Naglašavamo da mimo zakona i institucije države bilo ko, a kamoli saborski zastupnici, ne smiju pozivati na naoružavanje i organiziranje paramilitarnih skupina i milicija. To nam je poznato u nekim nedemokratskim sustavama gdje diktatori vladaju. To je opasno, protuzakonito i u suprotnostima sa svim postulatima i duhom liberalne demokracije. Jasno je da svi ti ljudi koji prelaze hrvatsku granicu mimo pravila su više emigranti nego izbjeglice, ali ne mislimo da su žilet žica i oružje rješenje za ovakve probleme. I ono što me žali, i s tim ću i završiti, hrvatska policija kao prije 30 godina, tako i danas, radi dobro svoj posao. Nekoliko tisuća hrvatskih policajaca dnevno izlaže svoje živote kako bi očuvali hrvatsku granicu, i uspoređivati njihovu efikasnost sa efikasnošću seoskih straža doista je deplasirano i mislim da ne zavrijeđuju nikakav drugi komentar. Trenutak kad bilo tko u ovoj zemlji odluči uzimati pravdu u svoje ruke, protivno je svim zakonima, Ustavu, i opasni je presedan i napad na demokratski sustav i institucije Republike Hrvatske. To je ono što svi mi po Ustavu moramo braniti, baš kako bi zaštitili upravo te stečene slobode i vladavinu prava, a ne da naoružane grupe ljudi uzimaju zakon u svoje ruke. Ja shvaćam Most da u ovoj predizbornoj godini hoće dobiti određeni prostor u medijima, to je legitimno, međutim ipak kao jedna ozbiljna stranka moraju biti svjesni posljedica svojih ideja, svojih riječi, što one predstavljaju i kako one mogu nepotrebno posijati strah i paniku kod naših građana.